Dobar večer, poštovani gledatelji Libertas televizije, prijatelji sporta i dragi sportaši. Dobrodošli u naše sportske minute u kojima ćemo govoriti o vaterpolu, ženskoj košarci, muškoj košarci, o atletici. Gost u našoj emisiji je i Jasmin Repeša, direktor Hrvatske košarkaške reprezentacije, a kroz emisiju čut ćete i čestitke naših dubrovačkih sportaša i sportskih djelatnika. Ostanite s nama sljedećih 30 sportskih minuta. Manje od mjesec dana preostalo je do Europskog vaterpolskog prvenstva u našoj zemlji. Tim povodom organizator Hrvatski vaterpolski savez predstavio je službeni logo i slogan. Od 4. do 16. siječnja 2024. godine domaćini Europskog vaterpolskog prvenstva za muškarce su Dubrovnik i Zagreb. U bazenu u Gružu u prvom dijelu prvenstva igrat će Hrvatska, Grčka, Francuska i Španjolska. U osmini finala Europskog kupa drugog po kvaliteti Europskog vaterpolskog natjecanja Jug Adriatic Osiguranje, nakon što ispao iz Lige prvaka, u osmini finala igraće protiv mađarskog Vašaša. Prva utakmica je 8. ožujka. Ostali parovi, tko bude bolji u dvije utakmice, ide u četvrtfinale su BVSC Crvena zvezda, Špandau Ortiđa, Sabadell igra protiv Turkua, potom Panionis Steaua, Primorje Dinamo, Savona Jadran Herceg Novi i Barcelona Vuljagmeni. Dodat ću još dvije vaterpolske informacije. Na tradicionalnoj noći hrvatskog vaterpola Rino Burić, član Hrvatske vaterpolske reprezentacije i član vaterpolskog kluba Jug Adriatic Osiguranje, proglašen je u anketi Večernjeg lista najboljim igračem u 2023. godini. Burić je prvi s 44 boda, drugi je Jerko Marinić-Kragić 31 bod, Maro Joković je treći s 28 bodova, četvrti je Marko Bija 22, šesti je Loren Fatović 14, osmi je Marko Žuvela s 12 bodova, a na devetom mjestu je kapetan Juga Toni Popadić sa 8 bodova. Odigrane su prve utakmice i trećeg kola prve B Hrvatske vaterpolske lige. U bazenu u Gružu Belvije s 19-8 bio bolji od Crikvenice uz po 5 pogodaka Zvonimira Miloglava i Josefa Hrošika. Gusar iz Mlina u četvrtak u trećem kolu igra u gostima kod Jadrana iz Kostrene. Ja sam Ile Topuzović, član izvršnog odbora Hrvatskog nogometnog saveza i svim gledateljima Libertas televizije i svim građanima Dubrovnika sretan Božić i Nova godina. Ja sam Luko Hendić, tajnik Voćarskog saveza Dubrovačko-neretvanske županije. Svim gledateljima Libertas televizije želim sretan i čestit Božić i sretno i uspješno 2024. godinu. Ja sam Lukša Klajić, ravnatelj javne ustanove Sportski objekti Dubrovnik. Svim prijateljima sporta i dragim sportašima želim čestit Božić i sretnu novu godinu. Dobar dan, ja sam Marin Perković, predsjednik Planinarskog saveza Dubrovačko-neretvanske županije. U ime svih 9 planinarskih društava i još 2 planinarska društva želimo sve najbolje stanovnicima grada Dubrovnika, svim sportašima, prije svega Božić, pa onda Novu godinu, da žive u obilju, sreći i zadovoljstvu. I što prije u planine, jer tamo nema zime. Carmen Čičić, zgodna, lijepa, mlada djevojka iz Osijeka. Eto, podarila nam jedno lijepo zadovoljstvo u posljednjoj ovosezonskoj utakmici u 2023. godini protiv Trešnjevke. Rezultat 69-62 za ekipu za koju igra Carmen. To je ženski košarkaški klub Raguza. Carmen, zaista odlična predstava, odlična igra. Nije šala mala postići 32 koša.
najbitnije, ali stvarno teška utakmica, pogotovo jer smo imali sad i utakmicu kupa u petak, imali smo jedan dan odmora i mogu reći da smo, stvarno se osjetilo danas, bilo je teških nogu i svega, ali evo, hvala Bogu, uspjeli smo izvući i kad smo se malo i mi na terenu skupile i smirile s glavama, mislim da je ono, na kraju rezultat pokazao da možemo. Ružica Meglaj Rimac, to je bilo prvo kolo kupa ženske košarke, kupa Ružica Meglaj Rimac, a ova utakmica je bila prvenstvena utakmica i sada imate lijep učinak, 9 pobjeda, 2 poraza, Trešnjevka ima 8 pobjeda i 3 poraza. Tako je. Hvala Bogu, dižemo se napokon na toj ljestvici i sad idemo naravno na to prvo mjesto i mislim da nam je to cilj i da zaslužujemo tamo biti jer mislim imamo stvarno dobru ekipu. Carmen, u Hrvatskoj ste dobre, vrlo dobre ili najbolje. A što ćemo sa Evropom? Europa je nažalost danas gotova, probali smo, ali nismo još na tom nivou, možemo reći da nam fali duži roster, jer mislim, to su drugi nivoi košarke, tako da malo nam je falilo, ali dobro. Zadnje dvije utakmice smo stvarno dobro odradili i počeli smo se dizati, jer ipak na početku sezone imali smo malo i problema sa ozljedama i sa svime, pa dok smo se skupile, dok smo se počele kužiti, trebalo je malo vremena. Da, dobro, i nemate strankinja, nemate Amerikanki. Amerikanke koje su nekako prevaga bile kod ovih ostalih ekipa, Turkinja, Mađarica i tako dalje. Carmen, kako ti u Dubrovniku? Sjajno, znači ne mogu se navikniti da je 12. mjeseca, ovdje je još uvijek sunce, tako da mogu reći da stvarno uživam. Po završetku utakmice vidjeli smo te sretna, vesela, radosna sa malom Imoćankom Ujević. Dakle, ovdje ste jednostavno kliknule međusobno sve djevojke u gradu. Je, definitivno. I mogu reći, mislim, makar ja, najviše sam se sprijateljila sa Perić, Ujević i sa Marijom, našom podcrnić koja je ozlijeđena, ali ne znam, mislim da smo nekako kliknuli kod cijela ekipa i da ima ta neka kemija među nama i mislim da se vidi na terenu. Da, i tekako se vidi. Što sada slijedi nakon ovih blagdana božićnih i novogodišnjih, kada ponovo krećete? To moramo sad nagovoriti trenericu da nas malo pusti na miru. Da nam da malo odmor, ali kakva je ona, bit će treninga. Tako da ne znamo još ništa, sad će nam valjda reći. Carmen, hvala lijepa na razgovor. Evo, poštovani gledatelji Libertas televizije, vesela, radosna, vrlo ugodna u razgovoru. Carmen Čičić, 32 koša je postigla u utakmici malo prije završenoj protiv Trešnjevke. Carmen, hvala lijepa. Hvala vama. Dobar dan, ja sam Igor Gudel, trener seniorske ekipe BSK Zmaj i voditelj nogometne škole. Svim gledateljima na televiziji Libertas želim sretan Božić i sretnu novu godinu. Ja sam Jakša Đapić, predsjednik judo kluba Dubrovnik i svim gledateljima Libertas televizije želim sretan Božić i novu godinu. Ja sam Klara Mitrović, predsjednica judo kluba Dubrovnik 1966. Želim svima sretan Božić i sretnu novu 2024. godinu. Ja sam Luka Klajić, predstavnik Konavala. Svim ljudima dobre volje u našoj županiji želim čestit Božić i sretnu novu godinu. Dobar dan, lijepi pozdrav. Ja sam Mario Šljuka, predsjednik Saveza društava športskog ribolova na moru Županije Dubrovačko-Neretvanske Dubrovnik. U svoje ime osobno, u ime moga matičnog kluba Orhana Dubrovnik i u ime svih članova i sportaša sportskog ribolova Županije Dubrovačko-Neretvanske kao i Nacionalnog saveza želim u ime Libertas televizije svima sretan Božić, sretnu novu godinu i blagdane, kako vama, tako i vašim obiteljima. Thank you.
Nedjelja na večer u Dubrovačkoj sportskoj dvorani, 13. kolo, premijer Favbet košarkaške lige, Dubrovnik Bosko, 108-87. Nešto slično kao i onaj prvi rezultat u drugom kolu u dvorani Pepsija Božića u Zagrebu, tada je bilo 101-54. Uvjerljiva i tada, a i danas pobjeda košarkaša Dubrovnika. Sa mnom je ovdje šef struke košarkaša Dubrovnika, Darko Kunce. Darko, evo, da Ivana Perinčića poštedimo komentara ovog susreta. Dvije, tri riječi, što si ti sve vidio, kako su odigrali prvenstveno tvoji mladići? Pa mislim, prvo čestitam našima na laganoj pobjedi. Mislim da je utakmica bila u jednoj prazničkoj atmosferi, bez velikih zahtjeva. Gosti su tu došli to odraditi, mi smo to, mislim da smo odigrali na jednoj prosječnoj razini i sam konačan rezultat to i govori. Evo, malo ćemo baciti pogled na statistiku. Jakov Vujčić 11, Lovre Klarić 8, Dragan Đajić 2, 16 koševa Petra Dubelja, Gvido Guštin postigao je 10, 2 koša Ivana Vodopije, Filip Vujčić 25, dakle poboljšat će svoju statistiku i prosjek. Do sada je postigao 19,4 i bio je najefikasniji po tome igrač Favbet lige. Livaj 16, 6 koševa mladog Petra Mijovića, bio je zaista dobar, i 12 koševa Tomislava Cvitkovića. Učinak košarkaša Dubrovnika nakon 13. kola, 7 pobjeda Darko i 6 poraza. Da vam je to neko ponudio na početku prvenstva, potpisali bi, je li tako? No, svakako, nismo očekivali ovakav dobar rezultat. Evo, to je plod stvarno rada i trenera, igrača i mislim i skupa sa upravom, i nadam se da ćemo tako nastaviti i u ovoj idućoj godini. Darko, evo, sada, nakon ovog našeg razgovora, kada se mladići pripreme, što će se sada dogoditi ovdje? Malo ćete predstaviti jedne generacije dubrovačkih košarkaša. Pa evo, danas smo imali, vidjeli ste, u Župi je bilo prvenstvo školi košarke i svih osnovnih škola s područja grada i susjednih općina. Večeras ćemo predstaviti natjecateljske kategorije. Imamo nakon toga zajednički domjenak i da u jednom prazničkom raspoloženju završimo ovu vrlo, vrlo uspješnu sezonu na svim razinama. Darko, hvala lijepa. Hvala ti, dobro. Pozdravljam sve gledatelje televizije. Drago mi je da smo u sezonu završili po našem mišljenju vrlo uspješno u svim kategorijama, pored seniorske kupka za šupanjice protiv Moska. Na redu je Božićni domjenak gdje su pozvani svi navijači, simpatizeri kluba, roditelji, djeca, članovi kluba i koji je upravo u tijeku. Sezona je bila iznad očekivanja. Mi smo imali za cilj, ajmo reći, neko 7-8 mjesto. Mislim da smo za sad i bolji. U srijedu igramo još zadnju utakmicu u ovoj godini protiv Splita. Ovo je bila zadnja domaća utakmica protiv Boska i nadamo se da ćemo u drugom dijelu sezone, odnosno u sljedećoj godini, odigrati još bolje nego ovu. Pokazali smo u svim kategorijama da smo kompetitivni sa svim ekipama i nastojimo u sljedećoj sezoni promovirati što više mlađih i da nam te mlađe kategorije u sljedećim budućim godinama budu nosioci seniorske ekipe i generacije koje dolaze. Ja sam Maro Franić, vozač autokluba Dubrovnik Racing. Želim svim gledateljima Libertas televizije sretan Božić i novu godinu. Maro Kapović, tajnik veslačkog kluba Neptun, svim žiteljima, a time i gledateljima Libertas televizije želim u svoje osobno ime i ime cijelog svog veslačkog kluba Neptun sretne blagdane, sretan Božić i novu godinu. Mato Semiz, trener hrvatske judo reprezentacije, sretan i blagoslovljen Božić, želim svim gledateljicama, gledateljima Libertas televizije. Profesor, savjetnik Nenad Šeparović, inače predsjednik zajednice športa u Blatu, želim čestiti blagoslovljen Božić svim sportašima naše županije. Dubrovački medijski centar nastavio je i u prosincu ciklus dubrovačkih panela tematskom konferencijom Psihofizički razvoj djece kroz sport i kreativnost, poticajni program zdravog življenja. Na panelu je ovaj put govorio Jasmin Repeša, direktor Hrvatske košarkaške reprezentacije. Moderator je bila Ivana Androjić, direktor Dubrovačkog medijskog centra za posebna medijska rješenja.
nakon dugogodišnje karijere kao trener i u Hrvatskoj, a i na međunarodnoj sceni, došlo je vrijeme da na neki način čitavo iskustvo i znanje koje je stečeno dugogodišnjim radom se prenese i na mlađe trenere i prije svega na djecu koje dolaze. Tako da mislim da u ovome momentu naša košarka nije na nekom top poziciji kao što je bila prije nekih 20-30 godina, da je mnogo čimbenika koji su utjecali da dođe do pada i kvalitete sa jedne strane, a i interesa među djecom sa druge strane. I mislim da sa svojim znanjem i iskustvom mogu da doprinesem da vratimo djecu u sportske dvorane, da vratimo posvećenost koja je neophodna trenerima da bi mogli da rade kvalitetne programe sa tom djecom i da sve skupa bude jedan program koji će ponovo biti u ozbiljnom rastu. Pa mislim da ne postoji zdrava nacija bez dobrih programa za djecu koja bi trebala imati pravilan razvoj u svakom smislu te riječi. Znači i tjelesnog razvoja i psihičkog razvoja, mentalnog razvoja i na kraju krajeva socijalizacije i svega onoga što doprinosi bavljenje sportom kod jednoga djeta. Nažalost, mi smo tu po ulaganju u sportu na zadnjem mjestu u Evropskoj uniji. Taj nesretni zakon o sportu nije najbolje donešen, nije najbolje oblikovan i zbog toga imamo puno problema u zadnje vrijeme u svim sportovima, izuzev nogometa koga objektivno ne možemo poraditi sa drugim sportovima iz puno razloga. Svaka investicija, pa pod navodnim znacima i pretjerana investicija u sportske terene, odnosno infrastrukturu, objekte za djecu, programe, odnosno stručnjake koji su u stanju da naprave te programe, školovanje kadra, mislim da je dugoročno gledano uvijek sigurno isplativa investicija. To je win-win kombinacija. I mislim da u Dubrovniku smo u iščekivanju da li će nova polivalentna dvorana napokon da se desi, ja se nadam da hoće, jer bi trebalo da sljedeće godine za Evropsko prvenstvo u rukometu, a samim tim i propratna infrastruktura koja bi trebala biti u sklopu nje, koja bi na neki način doprinijela da svi sportski kolektivi, košarka i odbojka i judo i rukomet, jer znamo da u Dubrovniku ima puno sportskih kolektiva, dobiju svoj dom pod navodnim znacima gdje bi mogli da provode ne samo seniorske ekipe, nego njihovi treneri i njihovi omladinski pogoni cjelodnevne programe. Ja sam Stjepo Čubevela, predsjednik Bridž kluba Stareja. Želim u novom ljetu svim sportašicama i sportašima svako dobro, da nas iznenadu pravim rezultatima. Ja sam Željo Perković, predsjednik i trener karate kluba Kakatović Dubrovnika. Svim gledateljima želim sretan Božić i novu godinu. Boris Čikato, trener judo kluba Mokorca. Svim gledateljima želim sretan Božić i sretan uspješnu novu godinu. Dobar dan, ja sam Blaž Pezo, predsjednik zajednice sporta Dubrovačko-neretvenske županije i svim našim gledateljima, vašim gledateljima, svim žiteljima Dubrovačko-neretvenske županije želim sretan Božić i sretnu novu godinu 2024. Barović, predsjednik Županijskog teniskog saveza, gledateljima Libertas divizije želim sve najbolje za Božić i novu godinu. Ja sam Davor Zec, predstavljam rukomet u gradu, rukometni klub Mokošica. Želim svima sretan Božić i novu godinu i svim gledateljima Libertas televizije. U gostima smo kod atletskog kluba Dubrovnik nakon tradicionalne kolende, jer je to sasvim razumljivo u preblagdanskim smo danima. Predsjednicu atletskog kluba Dubrovnik Anu Alamat Perović pitamo. Ana, a kakva je bila ova kalendarska 2023. godina? Pa kalendarska 2023.
još nije završila. Nama sad predstoje dvoranska prvenstva, prvenstva države, tako da nismo još zaključili sezonu, ali ovo što je prošlo, mogu se pohvaliti da je prošlo u najboljem redu i atletičari su donijeli jako puno medalja za Atletski klub Dubrovnik. Da li je bilo kakvih lijepih, prigodnih vijesti, darova u ovim blagdanskim danima? Pa evo, upravo je danas došla jedna čestitka iz gradskog vijeća. Gospodin Franković je, citiram, izjavio da se nada kako će početkom sljedeće godine započeti sa projektom atletske staze, da su osigurana sredstva i da je dogovoreno s Dubrovačkim savezom športova kako će se izvesti. Znači, nama je djed Božićnjak već stigao. I donio je krasan dar, krasnu informaciju. Ana, brojni klubovi u ove dane organiziraju prigodne domjenke i tako dalje, a vi ste po nečemu posebni i po ovome posebni, vi ćete organizirati božićni višeboj. O čemu se radi, kad? Pa ovo je tradicionalno što mi radimo svake godine. To je klubski višeboj za atletičare i atletičare kluba 20. ovog mjeseca u 1 sat na stadionu Lapa. Dolazi pravi djed Božićnjak s pravim poklonima za djecu i natjecanje će trajati 3 sata. Koje su discipline, nešto malo više o višeboju? Pa 150 metara, 60 metara, vortex i mislim da je dalj, nisam sigurna. Ana, hvala lijepa na prijemu, na ovim informacijama, na razgovoru. Atletskom klubu Dubrovnik sve najbolje u ovim blagdanskim danima, iako evo, vi se već možete pohvaliti sa jednom prekrasnom vješću. I eto, bilo bi nam izuzetno drago da se ta realizacija atletskog stadiona Tartan staze i krene realizirati u 2024. godini. Hvala tebi, Davore, sve najbolje za ove blagdane i naravno da te očekivamo na stadionu Lapad. Dobar dan, ja sam Miran Miloslavić, inače predsjednik ženskog odbojkaškog kluba Župa Dubrovačka i želim svim gledateljima televizije Libertas sretan Božić i Novu godinu. Dobar dan, ja sam Niko Stipović, član izvršnog odbora Zajednica športa Otoka Mljeta i želim sve najbolje za božićne blagdane i novu godinu. Ja sam Petra Žapić Caput, trenerica u judo klubu Dubrovnik i sretan Božić, sretnu novu godinu svim gledateljima Libertas televizije. Dobar vam dan, poštovani gledaoci Libertas televizije. Kao predsjednik Županijskog stolno-teniskog saveza želim vam sretan Božić i sretnu novu godinu. Ja sam Sado Bečić, predsjednik judo kluba Konavle Cavtat. Svim gledateljima televizije Libertas želim sretan Božić i Novu godinu. Ja sam Marinko Matulović, bivši predsjednik stolnoteniskog kluba Libertas Marin Color i dugogodišnji član Skupštine zajednice športova Dubrovačko-neretvanske županije. Želio bih čestitati sretan Božić i Novu godinu svim sportašicama i sportašima u cijeloj županiji i gledateljima Libertas televizije. Hvala vam lijepa što ste ove minute u ponedjeljak navečer proveli zajedno s nama, s Libertas televizijom, slušajući i gledajući priloge iz dubrovačkog i županijskog sporta. Ugodan nastavak večeri, ostanite dalje uz Libertas televiziju.